i gospodo, poštovani hrvatski branitelji, poštovani članovi kluba Hrvatskih ratnih veterana, drage Hrvatice i Hrvati. Dopustite mi da vas srdačno pozdravim sa dobrodošli na ovu 80. povijesno stručnu tribinu pod nazivom Hrvatsko-francuski odnosi kroz povijest, koja se i održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Današnje događanje pozdravit ćemo sa francuskom himnom Marseljeza i hrvatskom himnom Lijepa naša. Dopustite mi da poslušamo himnu Lijepa naša. Molim vas još kad se u sljedećem stavu lijepo molim, minutom šutnje, drage dame i gospodo, odat ćemo počast i sjećanje na sve one koji su kroz povijest dali živote za našu domovinu Hrvatsku, za prvog hrvatskog predsjednika doktora Franju Tuđmana, ratnog ministra Gojka Šuška, a sa posebnim poštovanjem minutu tišine odat ćemo francuskom dragovoljcu i branitelju heroju Domovinskog rata Jean-Michel Nicollier. Neka im je vječna slava. Hvala im, hvala im.